Čestito bi domaćinu jer mislim da su zaslužno pobjedili. Prvo poluvrijeme smo radili one stvari koje smo praktisirali kroz treninge, koje smo dogovorili prije utakmice i to je izgledalo dosta dobro. Nažalost, nismo iskoristili prilike koje smo imali. Bili smo kažnjeni od strane domaćina koji je silnim trudom bio nagrađen tim pogotkom u zadnjim minutama poluvremena. Jedno što mi smeta i što sam malo razočaran je reakcija igrača u drugom poluvremenu gdje se nismo držali uopće dogovora i praktički radili smo sve kontra onoga što je bilo dogovoreno sa čionicu, što je bilo pripremljeno i zbog toga smo zaslužno izgubili. Kad ne radiš ono za šta se pripremaš i šta trebaš raditi, onda daš priliku domaćinu da te kazni i da na kraju doživiš izuzetno težak poraz. Pa je, čestitke mojim igračima danas na 3 boda, na pobjedi, na dobroj igri. Isto tako čestitke ekipi Orijenta koja mora biti iskreni priznati da je prvo poluvrijeme mjerila, čini mi se, 3 100%-ne šanse koje je naš golman obranio i sad najlakše je bilo to pripisati nekom umoru, 3 utakmice u 6 dana, međutim te greške nisu imale veze sa tim, jer smo pokazali drugo poluvrijeme kad smo i trkački u svakom dijelu izdominirali utakmicu. Prema tome moramo još u budućnosti, pogotovo kroz ova 2 tjedna za daljnji tog prvenstva, sve ste naše neke individualne, ne znam kako bi to nazvao, nisu greške, to su baš teške gluposti, na minimum da mi ne darimo, da mi ne stvaramo protivniku šanse, mislim da će to onda biti u redu. Čim smo taj segment igre popravili drugo poluvrijeme, gosti više nisu imali ništa. A što ste uspjeli promijeniti kad usporedimo zapravo igru momčadi u ponedjeljak i danas? Što je se tu promijenilo? A gledajte, teško je sad tu pričati i sad neke velike teorije stvarati o tome što smo mi promijenili u ponedjeljak. Nismo promijenili, neću reći ništa, ali jednostavno neka se utakmica otvori tako kao što se otvorila utakmica osim. Sa penalom, sa fantastičnim golom Dage, da igraču pređe lopta preko noge pa uđe gol, jednostavno sve se poklopi. Ne želimo umanjiti pobjedu Osijeka koji nas je zaista razbio tu utakmicu i svaka im čast na tome. Jednostavno neka se takva utakmica otvore da onda samo moliš Boga da bude što manje do kraja. Teško je tu biti sad nešto pametne, neke velike filozofije iz tog izvlačiti, ono samo gledaš sa strane šta ti se događa i gledaš da završi sa što manje golova mreže. Išli smo realno sa 4-0 na poluvrijeme protiv Osijeka, tako da nema tu se nešto puno sad za dodati. Ovdje je bio ulazak u utakmicu dobar, prvih 10-15 minuta. Uđemo u tu seriju grešaka u 5-6 minuta naših individualnih gdje protivnika darivamo, čim smo se stabilizirali, odmah je to bilo to.